velim nebom, a ove bogodine, Boga mi. Ovo nije dom mature, ovo pozdravište. Hvala puno. Vidi se, napredak. Hvala puno u moje ime i mojih kolega koji sam ovdje sputio 15 godina zajedno. I ovom priliku sam zbog njih ovoga i zbog vas. Dakle, ja ove moje pokrajice koji samo 15 godina marširaju Europom, svijetom, zovem kakanskim indeksima. Dakle, što su bili indeksima u ovom BiH, oni su kakani i rodini. Neću dijamante.
prvi koncert bio ovdje, a večer smo bili u Zemci u Stavu. Kažem, a ova pjesma će biti posvećena načelniku, nije nikoga kurtoazija, nego on je moj prijatelj i ovaj Kriv je, što je iz Golova prema mom selu napravljeno 10 km asfalta. Hvala vam. Hvala još koji prijatelj da smo tamo ušli. Hvala puno i prvi kolivac da će vas Sretan nam dan općine i dan armije Bosne i Hercegovine. Prijatno.